Ide nam staža, ušte uspjeva običan život. Kako svi gledaju kako će da što prije umuju, zemući da idu radi mladi. To je, na primjer, činila gospođa Arzija, u narodnim sve gospođa. Kako da se ponaša i prolazi ovdje? Ovaj je to tvar. To znači da djeca u tiliču školama treba da pužu skupa sa psima i ostalim preko ovog trotuara ovdje. Njegovi roditelji dali čuvar da bi oni imali njih prđaca. Ovo nije zlatna kaška, jes plastična, 3,5 marke košta, a prazna šijeta. Ja nemam šta da jedem. Upravo tu, zato sam prešao ovako ovdje, kao govorec Armije BiH, u 19 godina kad sam imao. Danas nemam stan, beskućnik sam, nemam nikakva prava. Imam papir da sam crazy jer sve mi to smislim. Ne znam što da vam još rekao, ima neki pitanj, ja ću vam rado reći. Ovo je žalost proslavljana da izvijete jedan trotoar. Ovo je sramota koliko stvari treba da uradi. Treba živjeti, lako je odustati.